Ostali smo četvrti u regiji Dalmacija i izborili plasman na državno prvenstvo i sad idemo na državno i igramo u grupu sutra. S nama je u grupi Žok Osijek i OKA Kaštel. Koja su očekivanja? Mi ćemo da se osobe i nadamo se da ćemo pokazati Dubrovnik u najboljem svijetu. Pa evo, kao što smo već i najavili, ovo je veliki uspjeh za naš klub, da smo se plasirali među četiri ekipe u Dalmaciji i Dubrovnik predstavljamo na završnici državnog prvenstva. Ovo je već dovoljan uspjeh, ali evo, daćemo sve osobe, kao što su i cure rekle, da prikažemo igru dobru, da izborimo što bolji plasman na državno prvenstvo.